sa nama je Toni, zapovjednik DVD-a Halubjan. Toni, postavit ćemo nekoliko pitanja općenitih o dronovima. Ti radiš u javnoj vatrogasnoj postrojbi Rijeci i tamo isto po potrebi obavljaš i posao sa dronovima. Tako je, da. Pa možeš nam reći, ovo su dronovi koje ti koristiš u potrebe intervencije. Tako je. Prije nego što uopće krenemo sa pitanjima, ja imam nekoliko pitanja za tebe, pa jedno od toga, što je uopće dron? Pa evo, znači, dron je bespilotna letjelica, znači, mi smo operateri, znači, mi nismo piloti, jer nismo u letjelici, nego mi smo operateri, znači, pomoću daljinskog upravljača upravljamo sa dronom. Dobro, a reci mi, znači, to su ovi dronovi koje ti koristiš u postrojbi. Tako. Evo, još recimo pitanje, u koju svrhu se dronovi koriste u vatrogastvu? Pa evo, znači, mi koristimo dronove u vatrogastvu u smislu, znači, kada je neka veća intervencija, pogotovo šumski požar, znači da jednostavno radimo nadzor terena, da možemo vidjeti ovisno u kojem vremenu mi dođemo na teren, u kojoj fazi je požar, znači mi onda dignemo dron, možemo tom voditelju intervencije pokazati gdje dim, na primjer, ide, u kojem smjeru vjetar puše. Znači možete imati bolji pregled terena. Tako je, definitivno. Da. Još uvijek znači, imamo dron sa termalnom kamerom, znači on je... To je taj tu? Tako, da, to je taj, zove se Unique HP120, opremljen je termalnom kamerom koja nam služi, znači, da vidimo, na primjer, po noći, ako je negdje ostalo žara, iako se vidi, znači, golim okom žara, ali naravno... Može biti neki, da li može podzemni požar se... Pa vjerujem da bi se moglo, mi evo, znači, nismo još uspjeli, imali priliku, ali vjerujem da bi se sigurno vidjeli razlika u temperaturi. U kojoj mjeri se koriste dronovi u hrvatskom vatrogastvu? Pa evo, znači, mi u postrojbi, moram naglasiti, znači, da smo mi osnovali jedan dron tim u kojem je nas par entuzijasta koji zanimala je ta tehnologija, pa smo je pokušali uvesti u postrojbu. Evo, imamo 2 drona s kojim se služimo, a koristimo ih na intervencijama možda malo rijeđe, više možda u neku svrhu promidžbe, snimanja video materijala za postrojbu, slikanje, znači, sa zraka, s ptičje perspektive. I, evo, to bi bilo. Kako uopće, Toni, postati pilot drona? Pa postati pilot drona, znači, prvo trebaš imati dron. Dobro. Onda tu ima jako puno regulativa koje moramo poštivati. Sad se nalazimo u jednom prelaznom razdoblju, naš pravilnik koji je izdala Hrvatska više ni ne vrijedi, ali kako smo u Europi, onda Europa je nametnula svoj pravilnik i sad smo mi u tom prijelaznom razdoblju gdje se, znači, prilagođavamo tome. Dobro. Kako je organizirano korištenje dronova u hrvatskom vatrogastvu? Da li postoje neki pravilnici, što si sad rekao postoje, ali pravilnici što se tiče same obuke i uporabe na samim intervencijama? To trenutno ne postoji. Onoliko koliko ja znam, znači, nešto se radi u HVZ-u po tom pitanju i to je definitivno nešto što se mora napraviti, jer dronovi su jako lako dostupni i jednostavno, znači, pogotovo za vatrogastvo, trebalo bi se napraviti neki SOP gdje bi se jednostavno dalo smjernice korištenje za koristi dron na intervencijama.
koliko je uopće cijena dronova koji se može koristiti za vatrogastvo? Pritom ne mislim na one male koje koriste u civilne svrhe nego vjerojatno su za spasilačke službe, vatrogastvo, gorsku službu i ovi koji koriste to malo sofisticirani i malo skuplji. Pa koja je to cijena okvirno, od koje do koje cijene se može krenuti? Da, znači evo tu DJI, to je isto civilni, znači on je reda veličine, mislim da je bio po 25.000 kuna, ali imamo dronove znači, koji koštaju od 10.000 eura pa nadalje, reda veličine do 20.000 eura, naravno ima ih i više i skupih, ali na kraju kraja moramo biti realni s ekonomske strane isto gledati. Dobro, a što mislite, koliko je realno očekivati uvođenje dronova kao uređaje za gašenje požara na visokim objektima, jer mi imamo priliku na video, na YouTube vidjeti neke video po tom pitanju, pa se tu vidi neke cijevne pruge koje dron vuče gore, pa gasi objekat, ispred ima neku kopljenu laznicu i to, koliko to vi mislite osobno, eto, vaše mišljenje me zanima, koliko je to realno da se to koristi i efikasno? Pa ja mislim da to baš trenutno sad nije realno. Da, vidio sam te dronove, to je jedan veliki dron, to je postrojenje, znači to je nešto što mi možemo samo sanjati. Na kraju krajeva mi u Hrvatskoj, pogotovo ovdje u PGŽ, gdje sam ja, nemamo tako visoke objekte, tako da li je to realno, pa mislim da nije, da li će to negdje koristiti, vjerojatno hoće gdje su puno više zgrade. Dobro, možemo svašta očekivati, tehnologija ide naprijed i sve, ali eto, mislim da smo, ono što je nas zanimalo, ako ima naši gledatelji još nekakva pitanja, mogu staviti dole u komentare, Toni prati naš kanal i on će vam odmah dole možda i odgovoriti na ta pitanja. Toni, hvala ti puno na vremenu koje si odvojio za nas, hvala što si nam isprezentirao, rekao nešto o ovoj temi. Tema je, smatramo, interesantna za vatrogasce, pogotovo u ovo vrijeme kad su se dronovi koristili i u Petrinji i u Zagrebu za nadzor krovova. Pa evo, još jednom se zahvaljujemo. Ako bude potrebe i interesa od naših gledatelja, možemo napraviti još jedan video da se vidi, a gledateljima želimo sve najbolje i do sljedeće epizode Croatian Firefighters YouTube channela. Pozdrav iz Viškova, pozdrav iz Halubjana, iz DVD Halubjan. Vidimo se do sljedećeg gledanja. Pozdrav! Pozdrav!